Gledati još jedan put sastav hrvatske reprezentacije, dakle jedna dvojba koja je bila, ona na lijevom boku riješena je na način da je tamo prebačen Domagoj Vida koji je ponikao ovdje na ovom terenu. Van Vad drugi, kapetani momčadi, dakle odabrat će stranu i loptu, a mi ćemo u međuvremenu pogledati kako će i u kojoj poziciji igrati Kamerunci. Prijavljeni inače zanimljivo u zapisniku službeno kao kapetan momčadi Sambu Yatabare, a evo pojavio nam se ovdje Fuseni Diawara kao kapetan. Dakle, Srna, ponovno Ukojević. I može li ovo Srna eventualno stići? Može, iznenadio je tamo Branića malijske reprezentacije. To je bila sjajna prilika odmah za Ivicu Olića, međutim nije uspio puno mnogom zahvatiti. Naravno da niko ne bi želio da se sada ozlijedi u ovim trenucima kada praktički zrakoplov treba poletjeti svakog trenutka prema Brazilu. Čorluka. Samir. Lijepo prema Rakitiću. Rakitić, izvanredna lopta prema Perišiću. Perišić, i to je 1-0. Prekrasna kombinacija naših. Ivan Perišić, drugi njegov pogodak za hrvatsku nogometnu reprezentaciju. To je 14. minuta prvoga dijela. Izvanredno proigravanje. Samir je ukrao loptu. Rakitić je dubinski na onaj način na koji je to radio cijelu ovu sezonu u Sevilji. Gurnuo jednostavno u prvi plan Ivana Perišića i Perišić zabija za 1-0. Pogledajmo to još jedan put. Dvije izvanredne reakcije u sredini i onda Perišić bijeg stoperu i krasno pogođen kontrakut od onoga u kojoj je loptu očekivao Diakite. Sjetite se da je Perišić zabio onaj pogodak tamo u Briselu, Belgiji, na početku kvalifikacija za svjetsko prvenstvo u Brazilu. Evo ga sada, dakle, desnom nogom gađa suprotni kut i donosi našoj reprezentaciji prednost od 1-0. Ajde, možemo reći, treća je bila sreća, ako one prilike Olića i Perišića možemo nazvati baš onako pravim, čistim prilikama. Imao kroz cijelu ovu sezonu i poželimo mu samo da pronađe pravi klub i da još do kraja zaokruži tu svoju nogometnu priču u Španjolskoj. Srna, Diakite sprema na to, Olić iz drugog pokušaja i ponovno Diakite. 25. minuta, noge do noge Olić, Olić ispred njega Diawara, čeka pomoć Rakitića, pokazuje Perišić mu opet da gurne to prema njemu, Perišić, ali dobro se stiže NDI-e, još jednom Perišić je dočekao pogrešku Malijaca, međutim nije uspio iz ove dosta teške situacije prebaciti to. Lijepo, elegantno riješio tu situaciju. Vrsaljko, Vukojević, Schildenfeld, Čorluka i izgubili su volju da nas napadnu ovako visoko Malici. Kovačić. Rakitić. Kovačić, ispala su trojica igrača ovim potezom malijske reprezentacije iz igre. Sada se otvara prostor za Vrsaljka. Vrsaljko i sjevnulo je. Sjevnulo je pored same vratnice. Još je netko od Malijaca to dirao, pa će biti udarac iz kuta. To je 18. minuta nastavka. Evo krasne akcije. Pogledajmo izvanredno proigravanje. Izbjegao je ovdje pažnji ili pozornosti malijske obrane Šime Vrsaljko. Lijepo potegao iz ove dosta komplicirane situacije, ali nije bilo sreće za njega da lopta uđe u mrežu. Rakitić, to je Olić i još jedan put Perišić na pravom mjestu. Wolfsburgov dvojac u kombinaciji za 2-0 Hrvatske. 64. minuta. Ivica Olić spušta za Ivana Perišića. Hrvatska vodi 2-0. Pogledajmo to iz ovoga kuta. Malo naivan izlazak malijskih igrača. Nitko nije zapravo išao na loptu. Išli su na blokiranje igrača i Olić je to manirom rutinera osjetio tamo Perišića na drugoj vratnici. Lijepo spustio i Perišićeva izvrsna reakcija za 2-0 Hrvatske. Će mu pomoći Vukojević. I ovo je sada riskantna lopta, pogreška Srne. Diko ide sam prema Pletikosi, ali želio je nesebično poslužiti
Jata Barea iz kuta za Malice, mislim čak prvoga na utakmici, bit će to zadaća za Kalifu Traorea. Dosta visokih igrača je tu sada ispred Pletikose i nesigurnost naše obrane. Zabili su, to je bio Jata Barre, a Kalifa Traore je zabio za 2-1. Rekao sam već u uvodnom dijelu da su Malici dosta visoki i da skok može biti jedna dobra karakteristika te reprezentacije. Nažalost, ovdje nismo reagirali na pravi način. 79. minuta, primili smo pogodak iz prve prave prijetnje koju su spremili ili složili Malici pred našim vratima. Traore.